Šokirana sam sa navodima koje sam pročitala u medijima, a vezano uz optužbe za seksualno napastovanje asistentica od strane pojedinih zastupnika u Europskom parlamentu, te se zalažem za provođenje temeljite istrage kako bi se cijeli slučaj rasvijetlio, a počinitelji sankcionirali. Niti jedna institucija na svijetu gdje mnogo ljudi radi zajedno, nažalost, nije pošteđena zlouporaba položaja i neprimjerenog ponašanja, pa tako ni europske institucije. Međutim, važno je primjereno odgovoriti na takva zlodjela kako se ona ne bi opet ponavljala. Pohvalne su kampanje poput MeToo koje omogućavaju kreiranje sigurne platforme na koje se žrtve osjećaju dovoljno sigurno podijeliti svoja iskustva, što inače zbog straha ili nepovjerenja u sustav ne bi imale hrabrosti učiniti. Zlostavljanje ima korozivan učinak na cijelo društvo i obaveze svih nas reagirati na sve oblike zlostavljanja, nasilja i zlouporabe položaja. Samo otvorenošću, podrškom i hrabrošću moguće je provesti promjene koje su potrebne kako bi se svaka vrsta neprimjerenog ponašanja mogla iskorijeniti. Hvala lijepo.